Kako pobijediti troglavu neman distrakcije? Kada je kućanstvo Zaimović dobilo prvi kućni kompjuter 2003. godine, Vanja Zaimović imala je 14 godina. Uzbuđenje koje je graničilo s ekstazom bilo je prouzročeno željom da napokon zaroni u taj novi svijet u kojem sam možeš izabrati svoju realnost. Nakon što smo sestra i ja neko vrijeme igrala igrice Solitaire i Pinball i snimala imaginarnu emisiju na sićušnom kompjuterskom mikrofonu, ubrzo je glava obitelji Zaimović najavio da će kompjuter biti spojen s internetom. Instrukcije su bile jasne. Internet vam je dostupan samo nakon 7 sati navečer, kada je potrošnja minuta duplo jeftinija. Zdušno smo mu potvrdile da razumijemo pravilo i brižljivo čekala ispred kompjutera da se kazaljka na satu pomakne s 6:59 na 7:00. Uslijedilo bi bučno spajanje dial-up modema, ponekad uz viku iz hodnika. Ne spajate se sad, na telefonu sam. I svijet World Wide Weba bio mi je otvoren. 20 godina prošlo je od 2003. A onaj svijet koji mi se tada činio tako nevjerojatno otvorenim, nesputanim, punim mogućnosti, sada se pretvorio u troglavu neman, u neku vrstu digitalnog kerbera od kojih jedna želi tvoju pozornost, druga tvoj novac, a treća tvoju dušu. Te 2003. morala sam čekati 7 sati navečer, čekati spajanje, čekati svoj red na kompjuteru nakon sestre, da bi provela jedno sat vremena na internetu i onda se vratila u stvarni svijet. Sada, 2023. godine, sve više mi se čini da mi stvarni svijet izmiče po cijenu onog drugoga. Ove riječi pišem na Corsair desktopu, koji mi treba jer može podržati teške programe za montiranje. Imam također i laptop, koji mi treba za snimanje glazbe i pisanje izvan radne sobe, i džepni mobilni kompjuter, koji mi uvijek treba, jer ne znam ni sama zašto. Moje opcije za povezivanje, točno kao kerberske glave, trostruko su narasle. Dobrobiti koje je donijelo digitalno povezivanje i način na koji je u potpunosti promijenio civilizaciju postindustrijskih homo sapiensa neupitne su. Ali u zadnjih 5 godina brojna istraživanja, ali i osobna iskustva rastresenosti digitalnim zamorom, tjeraju nas da malo dublje razmislimo o onome što se upuštamo kada po 17. put zaredom uzmemo mobitel u ruke samo da nešto provjerimo. U smiraju minulog ljeta sjedila sam s prijateljicom na našem uobičajenom subotnjem druženju kada nas je priča ponovno navela na temu koja već godinama zaokuplja našu generaciju. Osjećaj umora i rastresenosti uzrokovana internetom. Većina nas provede 8 sati na kompjuteru na poslu, onda odemo kući pa da se opustimo, pogledamo pola sezone neke serije na Netflixu, a u međuvremenu se dopisujemo na WhatsAppu ili Telegramu. Elon Musk je 2018. godine u gostovanju u popularnom podcastu The Joe Rogan Experience, govoreći o opasnosti prebrzog razvoja umjetne inteligencije, iznio svoj zaključak da mi zapravo već i jesmo svojevrsni kiborzi. Pametni telefon u našem džepu je sada sintetički nastavak bioloških funkcija koje smo ranije delegirali mozgu. Prvotna reakcija na ovakvu tezu mogla bi biti odbacivanje. Čini se pretjeranom, preuveličanom, kao da se ne odnosi na nas. No baš kao i svaki pravi ovisnik, kako bi se izliječili, prvo moramo priznati da stvarno imamo problem. Kada bi me netko ovog trena upitao da procijenim koliko sati dnevno koristim pametni telefon, rekla bih da je to otprilike sat vremena. Ako ste i vi slično procijenili, mogućnost da ste u krivu je otprilike 80%. 2015. godine 4 engleskih psihologa proveli su studiju o tome koliko otprilike mladi koriste svoj pametni telefon i jesu li toga u potpunosti svjesni. Kada su i psiholozi upitali da sami procijene koliko sati koriste mobitel, velika većina njih krivo je procijenila korištenje za upola manje. 85% ispitanika koristilo je mobitel oko 5 sati dnevno, s time da je najveći dio toga bio u kratkim intervalima od 30 sekundi. Samo da nešto provjerim. Provođenje besmislenog vremena na internetu toliko je već usađeno u naše svakodnevno ponašanje da mi jednostavno ne primjećujemo u kolikoj mjeri ga stvarno koristimo. U hit članku New York magazina Nekad sam bio ljudsko biće iz 2016. godine
Pisac Andrew Sullivan jedan je među prvima u detalje proniknuo u simptome i posljedice digitalnog psihičkog sloma. Andrew je bio veoma aktivan u ranim danima internet bloginga, te objavljivao postove nekoliko puta dnevno, odgovarao na komentare i sudjelovao na društvenim mrežama. Njegov trud se isplatio, te njegov blog svakodnevno posjećivalo i do 100.000 korisnika, ali za to je morao platiti cijenu. 15 je godina bio opsjednut online svijetom nauštrb onog stvarnog. Citat. Ako budemo morali ponovno izmisliti sebe kao pisci u doba interneta, onda sam bio siguran da sam daleko ispred svih. Problem je bio u tome što se onda više nisam mogao ponovno izmisliti kao ljudsko biće. Andrew Sullivan. Naš problem s pretjeranom povezanošću s tehnologijom u najvećoj mjeri buknuo negdje oko 2011. godine kada su zavladali pametni telefoni i kada smo onaj dial-up svijet iz radne sobe počeli nositi svuda sa sobom. Neman distrakcije rasla je u tišini. Nismo primijetili da upravlja našim ponašanjem sve dok nije bilo prekasno i pomalo teško odvojiti. Da li smo to mi koji želimo kliknuti na 7. video po redu ili nas algoritam na to navodi? Teško je ovladati svojim ponašanjem i ukrotiti čudovište koje ti neprestano pokušava ugoditi. Citat koji se proširio internetom, parafraza kritike televizije 70-ih, ako ne plaćaš za neki proizvod, ti onda nisi klijent, ti si proizvod, koji je skovao bloger Blue Beetle, počeo imati smisla kada se glavna društvena mreža Facebook naglo promijenila iz proizvoljno reaktivne do nehotice sugestivne mreže. Naravno, Facebook više nije samo Facebook, jer je u uspješnom pokušaju da zadrži monopol nad vašom pozornošću, Mark Zuckerberg 2012. kupio Instagram za do tada neviđenih $1 milijardu, a onda 2014. i WhatsApp za 19 milijardi. U jednom trenutku u 2010. Facebook je prihvatio YouTube-ov algoritam predlaganja sadržaja jer je shvatio da je pozornost jednako je novac. Umjesto da vidite samo objave vaših prijatelja, počeli su predlagati ono što bi vam se još moglo svidjeti. Naravno, gotovo uvijek su u pravu, jer algoritam vas poznaje bolje od vas samih. Facebook, YouTube i sve ostale stranice sličnog karaktera zadržavaju vas na njima troduplo dulje nego što želite na njima biti i tako dopušta oglašivačima da povrate dobro naplaćeni oglasni prostor. Andrew Sullivan odlično je to sažeo. Citat. Nemojte si laskati misleći da imate kontrolu nad time na koja ćete iskušenja kliknuti. Tehnolozi iz Silicijske doline i njihovi konstantno usavršavajući algoritmi otkrili su oblik mamca koji ćete natjerati da se loviš na njih kao neiskusna djevica. Nijedna informacijska tehnologija nikada nije imala ovu dubinu poznavanja svojih potrošača ili veću sposobnost ugađanja njihovih sinapsi kako bi ostali stalno angažirani. Baš u vrijeme kada sam se pokušavala skinuti s fiksa, deinstalirala sve aplikacije društvenih mreža, deaktivirala sve notifikacije, te srezala gledanje Netflixa i HBO na minimum, slučajno sam nabasala u knjižnici na knjigu Cala Newporta Digitalni minimalizam. Cal je došao baš u trenutku kad nam je trebao. Newport predstavlja digitalni minimalizam kao filozofiju korištenja tehnologije pri kojoj vrijeme provedeno na internetu usmjerite na mali broj pažljivo odabranih i optimiziranih aktivnosti koje snažno podupiru stvari do kojih držite, a zatim sa zadovoljstvom propustite sve ostalo. Vođena ovim principima, koje sam već ranije pokušala primijeniti, ali uvijek bila uvučena nazad u začarani krug nekom nasumičnom notifikacijom, počela sam svjesno zabranjivati sama sebi da otvorim novi browser dok nešto pišem, pa čak iako moram nešto provjeriti. Dobri stari trik prefrontalnog korteksa. I ostavljati mobitel kod kuće kada izađem. Iako i meni prva reakcija na ostavljanje mobitela bila, ali kako? Što ako je nešto hitno? Razmislila sam i morala sebi priznati da je mogućnost da se nešto hitno dogodi u tih 2 sata šetnje po Lungomaru neznatna. I da samo zato što mogu, to ne znači da moram uvijek svima biti dostupna. Baš kao i sudionici Newportovog eksperimenta u digitalnom raščišćavanju, njih 1600, i ja sam osjećala znakove povlačenja, neku anksioznost izostanka navike, ali nakon tjedan dana sve je nestalo. Sada gledam HRT 3 i ponekad Netflix, priznajem, i čitam romane Jane Austen, kao da opet imam 12 i kao da sam se vratila u neki davno zaboravljeni svijet svrsishodnog znanja, iz Homo virtualisa natrag u Homo sapiensa.
za čistinu misli, toliko nužne regresivne evolucije.